легше костя щодне. Ко je ovo se stavio svakavom čas. Ja vidim ti blid kao krp. Hoće li mi na dručak? Prijatno ljudi. Ako znaš što ovo čistimo kada opet neće prši na pas. No ajde. Evo koga je Bog da za posa, da osvane ođe. Ima li produkcija kakav burek? Bili mogao biti električar, Vrane, što misliš? A mogao bi, sigurno naučili bi te za 20 godina. Bili sad 100% spremno vas, a? Ha, ja vala mislim 10. To je to. Uvijek može bolje. Uvijek može Dobro. Bolje. A da on iskuča svakam čast. Smatram da je čovjekoljublje najveća vrijednost koja može da krasi nam čovjek. I svi koji će biti pozvani u vašu emisiju, to treba da zgrabe, jer će u svojoj duši doživjeti nešto što je zaista vrijedno.